Postoji veliki broj razloga zašto imate pojačano krvarenje tijekom menstruacije. Ova današnja emisija će vam govoriti sve što trebate znati. Što je menstruacija, kako prepoznati obilno krvarenje za menstruacije, zapravo da znate da je situacija upravo takva, i govorit ćemo detaljno o uzrocima obilnog krvarenja za vrijeme menstruacije. Pošto ovakvih video zapisa praktično nemate nigdje na internetu, molim vas, moji dragi gledatelji, ukoliko vam se bude svidio ovaj video zapis, podijelite ga sa vašim prijateljima, poznanicima, jer ove su informacije jako bitne, jer mi živimo u vremenima kad su ove situacije sve više i učestale, a mi ne znamo zapravo sami razlog. Menstruacija je prirodan i neizbježan dio života svake žene. To nije samo fiziološki proces, nego i važan pokazatelj zdravlja ženskog reproduktivnog sustava. U prosjeku menstruacija traje od 3 do 7 dana, a žena izgubi između 30 i 40 ml krvi. To odgovara otprilike 4 do 6 uložaka ili tampona dnevno. Međutim, kada žena mora mijenjati zaštitu svakih sat ili dva, kada krvarenje traje dulje od 1 dana, ili kad se javljaju veliki ugrušci, tada govorimo o obilnoj menstruaciji ili medicinskim rječnikom menoragiji. Ovo stanje nije samo neugodno i iscrpljujuće. Dugoročno može dovesti do ozbiljnih posljedica, uključujući anemiju, kronični umor, smanjenje imuniteta i opće snage, smanjenje kvalitete života i ograničavanje samih svakodnevnih aktivnosti, što je jako bitno za reći. I kada razmišljamo o tom obilnom menstruacijskom krvarenju, postoje određeni parametri kada mi možemo reći, sada ste vi žene u ovoj situaciji, i kada razmišljamo o obilnom menstruacijskom krvarenju, na ovo morate voditi računa. Kako prepoznati da menstruacija prelazi granice normale? Evo glavnih znakova. Prvo će biti potreba za mijenjanjem uloška ili tampona svaki sat ili dva. Ako primijetite da obična zaštita ne može zaustaviti protok, to znači da je krvarenje obilno. Neke žene koriste kombinaciju uloška i tampona kako bi spriječile popuštanje krvi. Ovo je signal da protok prelazi normalne granice. Isto tako, krvarenje može trajati dulje od 7 dana. Normalna menstruacija ne traje više od 1 dana, stoga sve preko toga se smatra produženim krvarenjem. Možete imati velike ugruške, odnosno ugrušci veći od 2 cm mogu biti znak prekomjerne debljine endometrija i poremećaja zgrušavanja krvi. I normalno kada to traje duži vremenski period, vi ćete se osjećati sve više iscrpljeno, imat ćete manje snage, manje energije, i sve to može ukazivati da imate problema sa prekomjernom krvarenjem za vrijeme samog menstruacijskog ciklusa, i moramo o tome voditi računa. Isto tako možemo reći, znakovi anemije uslijed nedostatka same krvi u tijelu žena će biti blijeda koža, ubrzan rad srca, umor, otežano disanje. Sve su to simptomi koji ukazuju da tijelo pati zbog gubitka krvi. Ako prepoznajete ove simptome kod sebe ili bliske osobe, trebate odmah potražiti sami liječnički savjet. Kao i uvijek kada god nešto sumnjate, potražite medicinskim stručnjacima kojima vjerujete, i onda možete raditi na smislu smanjivanja ovih situacija. Specijalno će uvijek biti ključ zdrav način života i ciljani prirodni lijekovi. Ajmo sada govoriti što uzrokuje prekomjerno krvarenje kod žena. Obilno menstruacijsko krvarenje ili menoragija može biti posljedica različitih faktora. Od hormonskih poremećaja i prirodnih fizioloških promjena do ozbiljnih zdravstvenih stanja koje zahtijevaju medicinsku intervenciju. Važno je razumjeti svaki od mogućih uzroka kako bi žena mogla prepoznati signale svoga tijela i pravovremeno reagirati. Prvi uzrok će biti hormonska neravnoteža. Hormoni estrogen i progesteron kontroliraju rast sluznice maternice ili endometrija. Tijekom menstruacijskog ciklusa, ako dođe do neravnoteže, na primjer previše estrogena u odnosu na progesteron, endometrij može rasti deblje nego što je potrebno. A kada menstruacija konačno nastupi, dolazi do obilnog krvarenja, jer tijelo izlučuje znatno više tkiva i krvi nego u normalnom ciklusu. Ovaj uzrok je čest kod mladih djevojaka nakon prve menstruacije, dok tijelo još uči regulirati hormone. Kod žena u perimenopauzi, kada hormonske fluktuacije postaju izraženije i ciklusi postaju neredovitiji. Hormonska ravnoteža može itekako biti povezana
Nećete vjerovati, dakle, hormonska neravnoteža ima puno razloga zašto se to događa. Jedan od razloga će biti naravno redovito korištenje onih kemijskih lijekova koji katastrofa uništavaju naše hormone, specijalno lijekovi recimo protiv same trudnoće i slične vrste situacije. Međutim, vi svi koji pijete kemijske sintetske lijekove za recimo stres, depresiju i anksioznost, oni često su povezani upravo sa ovim problemima sa menstruacijom. Antidepresivi i slične vrste kemijskih lijekova imaju more nuspojava, a isto tako vaš delikatan hormonski disbalans može narušiti i nekakva jako loša dijeta. Što znači, ovo se često događa, ako naglo smršavite, vaši hormoni u tijelu često počinju divljati i jedan od tih razloga tog divljanja ili loše funkcije hormona bude upravo problemi sa samim obilnim krvarenjem. I još zadnja informacija, kod ove hormonske neravnoteže često žene u ovom modernom vremenima, osim jako loših dijeta, prekomjerno vježbate. Upravo prekomjerno vježbanje iscrpljuje vaše normalne hormone u tijelu, može biti razlog zašto imate ovaj problem. Ajmo na drugu situaciju koja je jako bitna, bit će miomi maternice. Miomi su benigne izrasline koje se razvijaju u stjenci maternice. Oni povećavaju površinu endometrija i ometaju normalno skupljanje maternice tijekom menstruacije, što uzrokuje duže trajanje krvarenja, a isto tako i veliku količinu izgubljene krvi. Te možete imati bolove i grčeve tijekom menstruacije. Miomi maternice su česti kod žena između 30. i 50. godine života. Iako su većinom dobroćudni, njihova veličina, broj i položaj mogu značajno utjecati na kvalitetu života. Treći uzrok će biti polipi maternice. Polipi su mali, obično dobroćudni izrasline na sluznici maternice ili na vratu maternice, iako su često bez simptoma, mogu uzrokovati obilna produljena krvarenja. Neredovite menstruacije, pojavu ugrušaka u menstruacijskoj krvi. A polipi su česti kod žena koje su prešle 30. godinu života, a njihovo uklanjanje obično rješava probleme obilnog krvarenja. Ima jedna bolest koja je u nenormalnom porastu u zadnjih 20-30 godina, specijalno kod žena, specijalno mlađih žena, bit će nešto što se naziva sindrom policističnih jajnika. Ovo je jedan bolest koja je rijetko ko na vrijeme prepozna, kamoli da to liječite na potpuno prirodan i siguran način, i upravo sindrom policističnih jajnika može uzrokovati ove probleme sa prekomjernim obilnim krvarenjem. Sindrom policističnih jajnika je hormonski poremećaj koji uzrokuje neredovite cikluse. Kod žena sa sindromom policističnih jajnika često se javljaju duži intervali između menstruacija. Povremeno vrlo obilno krvarenje kada menstruacija dođe. Simptomi poput akni, povećane dlakavosti i povećanja tjelesne težine. Obilno krvarenje kod sindroma policističnih jajnika rezultat je nepravilnog rasta sluznice maternice zbog hormonskog disbalansa. Idemo dalje, moji dragi gledatelji. Jedan od razloga obilnog krvarenja za vrijeme menstruacije bit će poremećaj funkcije štitnjače. Neki od žena, i to isto danas u jako velikom porastu, imat ćete u najvećem broju slučajeva nešto što se naziva hipotireoza. Hipotireoza znači da imate manjak ovih bitnih hormona koji proizvodi štitnjača u vašem tijelu, i upravo bolesna štitnjača najčešće bude hipotireoza, ali može biti hipertireoza, može biti uzrok obilnog samog krvarenja za vrijeme menstruacije. Idemo dalje, govorit ćemo o određenim upalnim bolestima zdjelica i infekcije. Infekcije reproduktivnog sustava mogu oštetiti endometrij i dovesti do obilnih menstruacija, a najčešći uzroci su bakterijske infekcije, upalne bolesti maternice ili jajovoda, te prošle spolno prenosive infekcije. Simptomi često uključuju bol u donjem dijelu trbuha, neugodan miris iscjetka i povišenu temperaturu uz obilno krvarenje. Sedmi česti uzrok će biti određeni lijekovi. Neki lijekovi kao antikoagulansi, to su lijekovi za razređivanje krvi, smanjuju sposobnost glušavanja, pa menstruacija postaje obilnija. Hormonski lijekovi i kontracepcijske tablete mogu povećati protok ili uzrokovati neredovite cikluse.
Ukoliko žene primijete promjene u krvarenju, nakon početka uzimanja novoga lijeka, važno je konzultirati samoga liječnika. I kada govorimo o ovim svim silnim problemima, naravno da određeni manji broj osoba, žena može imati genetsku predispoziciju. Nekakve žene imaju upravo u genetskom materijalu upisano jednostavno da ove menstruacije budu problematične i jedan od ovih razloga će biti upravo genetska predispozicija. I još vam moram reći što se najgore događa. U najgorim situacijama mogu biti određene maligne bolesti maternice ili vrata maternice. Iako riječ je rak maternice ili vrata maternice može uzrokovati obilna i neobičajna krvarenja. Svako novo ili promijenjeno obilno krvarenje kod žena u perimenopauzi ili postmenopauzi zahtjeva hitnu ginekološku procjenu. Redovite kontrole i papa testovi ključni su za rano otkrivanje i prevenciju komplikacija. Posljedice obilnog menstruacijskog krvarenja i ako se problem zanemari, dugoročne posljedice mogu biti ozbiljne. Jedan od razloga može biti anemija, to je gubitak krvi koji smanjuje razinu željeza što dovodi do slabosti, blijede kože, ubrzanog rada srca i otežanog disanja, kroničnog umora i pada imuniteta, te dugotrajna anemija i iscrpljenost utječe na sposobnost tijela da se bori protiv same bolesti i to je jako bitno za reći. I još jedna zadnja informacija, određeni problemi sa neplodnošću mogu biti uzrok prekomjernih samih krvanja za vrijeme menstruacije. Ovo su informacije koje svaka žena treba znati. Ono što je bitno za napomenuti, kada god nešto sumnjate da nije u redu, potražite vaše medicinske stručnjake, neka vam oni pronađu način kako ćete to dijagnosticirati, kontrolirati, a uvijek vam govorim da zdrav način života i prirodni lijekovi su jako, jako bitni. Pa da gledate, prije što mi odete, htio vam pročitati jednu jako bitnu dio iz Biblije i povezat ćemo sa ovom današnjom emisijom. Danas ću vam čitati Psalam 139:14. Kaže u Bibliji: hvalim te što sam stvoren tako čudesno, divna su djela tvoja. Dušu moju do dna si poznavao. Ovaj stih nas podsjeća na nekoliko važnih stvari. Naše tijelo je čudesno i savršeno dizajnirano. Svaki organ, svaka stanica i svaki proces u našemu tijelu ima svoju svrhu i preciznu funkciju. Menstrualni ciklus, iako ponekad izaziva nelagodu, također je znak da reproduktivni sustav funkcionira. A tijelo šalje jasne signale kada nešto nije u ravnoteži. Kada primijetimo obilno krvarenje, bol ili neredovite cikluse, to nije samo fizički problem. To je poruka tijela da nešto treba. Bog nam je dao tijelo s nevjerojatnom sposobnošću samoregulacije i samoočuvanja, ali i sa jasnim signalima upozorenja. Pratiti signale da ne znači ignorirati simptome, već ih razumjeti i djelovati, posjetiti liječnika, prilagoditi prehranu, smanjiti stres i voditi zdrav način života. A briga o tijelu je istovremeno i čin zahvalnosti za dar života. Naše zdravlje nije samo fizičko, već uključuje i duboku emocionalnu i duhovnu ravnotežu. Kada osluškujemo tijelo i reagiramo na njegove potrebe, učimo živjeti u skladu sa prirodnim ritmovima i darovima koje smo primili. Ovo znači da obilno krvarenje ili bilo koji drugi simptom ne treba gledati samo kao problem, nego i kao priliku za pogled prema vlastitome zdravlju. I nema ništa bolje, moji dragi gledatelji, i danas govorimo specijalno o ženama, kada živite zdrav način života, kada uzimate prirodne lijekove, kada redovito vježbate, kada imate normalnu tjelesnu težinu. Mi danas živimo u vremenima kada se ovo sve u potpunosti promijenilo, a vi ove informacije nažalost nigdje nemate. Jer su nažalost skrivene od vas sve ovi problemi, bolesti koje abnormalno rastu i veliki broj vas žena imaju ove probleme. To je usko vezano za ovaj loš način života. Lošu prehranu koja je krcata sa otrovima, hormonima koje svakodnevno jedemo, onda dodajemo svu tu abnormalnu količinu stresa i znate što onda još radimo? Katastrofo, ovo naše tijelo koje je dar Duha Svetoga i samoga Boga, mi uništavamo sa kemijskim sintetskim lijekovima i recimo lošom prehranom. I onda se uopće ne moramo čuditi što su sve ovi problemi, a tako problemi i sa samom menstruacijom izuzetno učestali. Moji dragi gledatelji, ukoliko trebate moju pomoć u smislu liječenja, nazovite moju ordinaciju Marija Lab Centar na broju telefona +385 98 91 79 200. To je moja ordinacija Marija Lab Centar. Kako bih vam rekao, ja vam sa pacijentima radim preko 26 godina, praktično ne postoji bolest koja vam ne mogu pomoći, specijalno vezano za zdrav način života, zdravu prehranu, promjene životnih navika i prirodne lijekove. Hvala lijepo što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite me dalje, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!